Kukuriku koalicija nije postigla nikakve rezultate, upozorio je saborski zastupnik HDSSB-a Igor Češek. Zakone predlažu samo radi usklađivanja s regulativama EU, a od zakona za poticanje gospodarstva i zapošljavanja ništa, naglasio je. U kampanji su se kleli u poljoprivredu, obilazili Slavoniju, obećavali visok standard poljoprivrednicima, a sada su ih doveli na rub propasti, kazao je Češek, a posebno su u teškom stanju proizvođači mlijeka. Danas vam mlijeko ne vredi ništa. Bolje ga je prosipat u kanal, u šahtu, u kanalizaciju, nego ga prodavati. I opet ova koalicijska vlast nije učinila ništa da zaštiti malog čovjeka, da zaštiti seljaka. Opet se pokazala kao tvorbom, kao na usluzi krupnom kapitalu i opet podržava velike otkupljivače, izlazi njima u susret. Češek se osvrnuo na stanje u mjestu Sladojevačkom lugu, naglasivši kako nema smisla da u Virovitici postoji 7 kružnih tokova, dok u Sladojevačkom lugu ne postoji ni pružni prijelaz na mjesto na kojem su već izgubljeni životi. Češek je kazao kako je stanovnicima Virovitičko-podravske županije, grada Virovitice te mjesta kao što je Lug, dosta višegodišnje HDZ-ove vlasti koja je dopustila propadanje.